Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, dok je Isus uzlazio u Jeruzalem, uze 12-toricu nasamo tim putem reče: evo uzlazimo u Jeruzalem i sin čovječi bit će predan glavarima svećeničkim i pismoznancima. Osudit će ga na smrt i predati poganima da ga izrugaju, izbičuju i razapnu, ali on će treći dan uskrsnuti. Tada mu pristupi mati sinova Zebedejevih zajedno sa svojim sinovima, pade ničice da od njega nešto zaište. A on će joj: što želiš? Kaže mu: reci da ova moja dva sina u tvojem kraljevstvu sjednu. Uzate, jedan tebi s desna, drugi s lijeva. Isus odgovori: ne znate što ištete, možete li piti čašu koju ću ja piti? Kažu mu: možemo. A on im reče: čašu ćete moju doduše piti, ali sjesti meni s desna ili s lijeva, to nisam ja vlastan dati. To je onih kojima je pripravio moj otac. Kada su to čula ostala desetorica, razgnjeve se na dva brata. Zato ih Isus dozva i reče: znate da vladari gospoduju svojim narodima i velikaši njihovi drže ih pod vlašću. Neće tako biti među vama. Naprotiv, tko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj. I tko god hoće da među vama bude prvi, neka vam bude sluga. Tako i sin čovječi nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dade kao otkupninu za mnoge. Hvala Isus i Marija, draga braća i sestre. Mnogi ljudi kažu da kada uđu u crkvu osjećaju posebnu Božju prisutnost. Čak sam čuo svjedočanstva da su neki ljudi postali katolici jer su u katoličkim crkvama osjećali posebnu Božju blizinu. I doista možemo reći da u crkvama osjetimo blizinu Božje ljubavi i Božje milosti. No možemo li tu blizinu osjetiti i izvan crkve, u našem svakodnevnom životu? Sigurno puno teže, ali kao Isusovi učenici trebali bismo raditi na tome. Što to konkretno znači? Sveta Terezija Avilska znala je reći svojim sestrama da se Bog nalazi i među loncima i tavama. Dakle, i na onome mjestu gdje se rade svakodnevni poslovi, gdje se kuha, gdje se pere posuđe, i tamo je Bog. Doista, Boga je teško prepoznati na takvim mjestima, u takvim situacijama. A u današnjem evanđelju slušamo Isusa koji baš na tome inzistira. Uči svoje učenike da ne teže za onim što je veliko u ljudskim očima, nego da teže za onim što je veliko u Božjim očima. I zato, kada oni traže vlast, kada traže mjesto Isusu s lijeve i desne strane, Isus ih uči da ni on sam nije takav, da nije došao da mu se služi, da nije došao da vlada onako kako su to Židovi zamislili, kako su to čak i njegovi učenici očekivali, nego je došao da služi i da da svoj život za nas. Stoga, braćo i sestre, neka nam i ovaj korizmeni put obraćanja bude put u tome smjeru, put služenja. Iako se rado i često odričemo nečega u korizmi, pokušajmo nešto i dodati. Pokušajmo malo više služiti. Pokušajmo malo više u svome služenju prepoznati Božju blizinu. I neka drugi po našem služenju prepoznaju Boga. Znajmo prepoznati one koji su u našoj blizini u potrebi. I možda ne neke strance, nego one ljude s kojima dijelimo svakodnevicu. Suprug, supruga, djeca, baka, djedovi, svatko od njih treba pažnju, svatko od njih treba pomoć. Pa evo, budimo oni koji će našim najbližima znati služiti, koji će se znati staviti na raspolaganje, koji će znati pokloniti svoje vrijeme.
Neka vam je, braćo i sestre, blagoslovljen ovaj korizmeni hod, blagoslovljen u služenju, kao što je Krist pokazao, kao što nam je ostavio zapovjed.